jak zašao s pravog. Zato ta šuma bijaše divlja, trnjem zaraštena i pusta, i samoj uspomeni strah mi obratlja. Strah tako gorak, da ni smrt nije mnogo korča. Smrt! Moja duša pogleda prolaz koji još te ne propusti nikoga živa. Ali eto, pantere, lake, veoma hitre, šarene kože. Imao sam uzroku da se dobru nadam od te svijeri prijatne šarene. Ali ne toliko da se ne bih bio uplašio lava koji se predavnom stvori. Činjaše se da dolazi prema meni ustignute glave, mjesan od glada. Rekao bih zrak je drhtao pred njime i pojave vučice jedne koja se činjaše natovarena svim požudama. Dušu mi optereti strahom, da sam već izgubio nadu, beštija bez pokoja, i potiskivaše me natrag onamo gdje sunce žuti. Dok sam se rušio, pred mojim se očima stvori netko. Kad ugledah toga u veljoj pustoši zakuka, smiloj se name, tko si da si bio sjena, bio čovjek pravi. Nisam čovjek, čovjek bijah nekada, a življak u vrijeme krivih i lažnih bogova. Pjesnik bijah. Što se ne uspreš na brijeg preugodni koji je iskori uzrok svih radosti? Ti si Vergilije! Ti li si ono vrelo iz kojeg se razlijeva tako široka rijeka rječitosti? Ti si moj uzor! Ti si moj učitelj! Ti si onaj jedini od kojega sam lijepi slog naučio što me proslavi! Gledaj, gledaj, beštiju poradi koji se okrenu. Od nje me obrani mudra će slavni, jer čini da mi drhće od žile i pila. Valja ti se držati drugoga puta ako hoćeš da umakneš iz toga divljega mjesta. Jer ova zvijer poradi koje ja učeš, ne da nikomu proći svojim putem, nego mu dotle smeta dobar neupljiv. Ljuga mi zatjera natrag u ponor, odakle izdrže najprva zavis, ucpe. A čudi je, tako slobne, mi nije, da nije. Te je poslijela još gladnija mirovi prije. Stoga mislim i sudim da je za tebe najbolje ako me slijediš. Ja ću ti biti vođom i odvešću te odavle kroz to mjesto. Da ćeš čuti krikove očajanja, vidjeti drevne tugujuće sjene koje svaka za drugom smrt zvati. Vodi me onamo kuda si netom rekao da me mine ovo zlo. Na to on krene, a ja pođoh za njim. O muze, o uzvišeni ume, sad mi pomozite. O pameti koja si upisala ono što vidjek, sad je rej da se očituje tvoja plemenitost. O pjesniče koji me vodiš, gledaj, je li moja snaga dosta jaka, prijeno me pomjeriš tešku putu.
Bojim se. Tvoje si duše uhvatila kukaština koja često čovjeka sprečava tako da ga odvrne od časna poduzeća. Kao životinu što odvrne krivo viđenje. Da se riješiš toga straha, kazat ću ti zašto sam došao i ono što sam čuo u prvi čas kad bi se sažalila na tebe. Ja bijah među onima koji u lipu vise u neizvjesnosti među mukom i blaženstvom. I pozva me Gospa blažena i tako lijepa da je sam molih neka mi zapovjeda. Sjašile se oči jače od zvijezde, a prozgori mi umirno s anđeoskim glasom. Moj utvorna dušo, koje slava još na svijetu traje i trajat će dok je svijeta i vijeka. Moj prijatelj, ali ne sreće, na pustu je obroku tako zapriječ, te se od straha vraća, a ponos što sam o njemu raju čula, bojim se da je već toliko zabasao da će mu moja pomoć kasno doći. Kreni dakle, pa mu pomozi, ti će nam svojom riječi i svim onim što je podobno da ga spase, tako da budem glede njega mirna. Ja sam Beatrice koja te šaljem da pođeš. Dolazim iz raja, kamo se vratiti želim. Ljubav me krenu i potaknu da ti odgovorim. Da budem pred svojim gospodarom, hvalit ću se tobom često predim. Ode umukne, a zatim ja počnem. O Gospo, kreposti puna, s koje samo ljudstvo se uzdiže nad sve što je sadržano u najužem krugu nebesa. Meni je tvoja zapovjed tako ugodna da bi mi se činilo kao da sam zakasnio sve da se mi već izvršio. Ne trebaš mi više očitovati svoje želje. Reci mi, zašto se nisi bojala sići jamu u to pakleno središte zemlje sa širokih sfera raja kamo se želiš vratiti? Iza, kako mi reče ove riječi, plačući odvrne sjajne oči, a ti požuri moj dolazak. I tako priđo k tebi, kako ona htjede i otak te divljoj zvijeri. Što je dakle? Zašto zaostaješ? Zašto bojiš u srcu takvom kukašu? Zašto nisi smio ni odvažan kad se Gospa na nebesima brine za tebe, a moje riječi mi toliko dobra učavaju? Kao što se cvjetići koje mraz noćni zatvore sagnu, opet dignu na svojoj stablici pa otvore kad ih sunca obasija, tako i ja uspravih svoju smalaksalu snagu i tako vam i smjelost u srce doteče. O milostiva ona koja mi pomoći. A ti, ljubez, koji si odmah poslušao riječi istine što ti ih je rekla, tvoje su riječi u mome srcu probudile takovu želju poći s tobom. Hajde sada, jer jedna nam je volja obojici, ti vođa, ti gospodar i učitelj, ti. Tako mu rekoh. A kad on krenu, pođoh i ja smrtnim i lunim putem. Thank you.
Ove tamne riječi vidjeh napisane vrh jednih vrata. Učitelju, težak je njihov smisao. Ovdje se treba kaniti svake sumnje. Svaka malodušnost valja da ovdje zamre. Stigli smo na ono mjesto gdje ti rekoh da ćeš vidjeti svijet u cviljen i što izgubi blagodat spoznaje Božji prasvjetljenje. Uloživši ruku na moju vedra lica što me osokoli, uvede me u taj jedinstveni drugi svijet. Oj, sinko,